Dobar dan, evo opet jedan zimski dan, nije baš tako ugodan i ja dođem malo ovdje u ovu našu Ukrinju da vidim šta ima novo, da li ima brodova, da li izlaze, da li je na pecanju. Međutim, iznenadi se kad porazgovara sa ovim ovdje čovjekom koji ovdje radi, šta je se desilo. Naime, godinama se ovdje Drvenčani kupaju na ovom ušću ovdje, ove naše Ukrine, u ovo more. I sada je nastao jedan veliki problem, pošto Drvenčani imaju taj pijesak koji nose sa sobom u sebi. I oni su ispuštali taj pijesak ovdje u ovaj kanal i ovaj se kanal sada totalno zatrpao, vidite. Taj je morao ovdje doći ovaj bager i opština da očisti, da produbi ovaj kanal koji su zatrpali Drvenčani godinama kupajući se i tim drvenskim svojim pijeskom iz Paksažera. Evo da vidite da je koliko se to pijeska nakupilo za ovih godina. Evo pogledajte, molim vas, pogledajte koliko tu ima pijeska, dermenskog pijeska. Kažu da će ovaj pijesak poslije prosijati, da će odvojiti pijesak sa zlatnog pijeska i pijesak sa patkovače. Eto toliko za danas, dragi moji, i čujemo se sutra.